Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju Tura kulture. S vama smo u sljedećih pola sata. A koje vam novosti iz svijeta kulture donosimo, pogledajte u sljedećim minutama. U ovoj tjednoj emisiji Tura kulture vodimo vas na predstavu Ustav Republike Hrvatske. Donosimo razgovor sa Mani Gotovac, te vam donosimo priču o izložbi Orašar, koju je pogledalo više od 30.000 posjetitelja. U kazalištu Kerempuh na rasporedu je Ustav Republike Hrvatske, suvremena satira, koja govori o nacionalnim odnosima i problemima u društvu. Riječ je o predstavi koja se bavi ljubavlju i mržnjom i nedostatkom tolerancije prema drugima i različitim. Nakon velikog uspjeha jednog od najhrabrijih filmova novog milenija, u satiričkom kazalištu Kerempuh održana je praizvedba predstave nastale prema tekstu Ustav Republike Hrvatske Ante Tomića i Rajka Grlića. U predstavi koja se bavi problemima u društvu, glavni lik je profesor Vjeko koji živi život koji zapravo ne bi htio živjeti. Tu se tematizira to kroz ovu dramu, kroz Ustav Republike Hrvatske, ne samo odnos njega kao nekakvog zatvorenog čovjeka koji je sa nekakvim nesimpatijama, da ne kažem mržnjom, gleda prema ljudima druge nacionalnosti, već i sam je na neki način žrtva takve jedne mržnje, pa bi čovjek očekivao da razumije drugačije. A ovdje baš jedan drugačiji čovjek se boji drugačijih, tako da je on jedan zbunjen ovako dosta, zbunjen lik koji živi taj život i pokušava u tom životu isplivati najbolje što može. Gledao sam film, izvrstan je film, jako mi se dojmio, bio mi je na neki način i zapravo puno lakše raditi ovu ulogu kad sam već vidio Glogovca koji je napravio fantastično lice. Vidio sam onda tu i mogućnost i prostor gdje bi ja mogao još malo drugačije napraviti tako, ali zapravo je izrazito točno postavljena su sva lica tamo. Kako je ovo humorna drama, vrlo je tako jednostavna, nije na prvu loptu, vrlo je snažna, drugačija i jedina sam cura u ekipi. Po tome isto drugačije nego do sad. Predstavu je režirao Vinko Brešan uz adaptaciju dramaturgiju Željke Udovičić-Pleština. Glume Borko Perić, Damir Poljičak, Ana Maras-Harmander, Matija Šakoronja, Vedran Mlikota, Damir Poljičak i Nikša Butijer. Meni je, mislim, drago igrati jer onako mislim da uloga odgovara nekom mom habitusu, možda čak i personalitiju i eto, ja sam se tako uklopio po meni na onako jedan korektan barem način i evo, jedva čekamo kad ćemo izaći pred publiku. To nam naime najviše sad nedostaje. Predstava se bavi ljubavlju i mržnjom, hrabrošću te manjku tolerancije prema različitima. Riječ je o hrabrom tekstu, o suvremenoj satiri koja kroz nacionalne odnose, one Hrvate i Srba, te kroz pitanja pozicije homoseksualaca u društvu, progovara o svakodnevnim temama. Izložbu Orašar, najljepšu božićnu bajku Muzeja za umjetnost i obrat, koja donosi slojevitu priču o slavnoj povijesti planetarno-popularnog baleta. U tri mjeseca posjetilo je više od 30.000 posjetitelja. Autori ovog velikog izložbenog projekta su Vesna Ledić i Saša Šekoranja. U Muzeju za umjetnost i obrt u protekla tri mjeseca posjetitelji su se mogli detaljnije upoznati s pričom o svijetu odrastanja, maštanja i snova u božićnom ozračju. Riječ je o izložbi Orašar posvećenoj slavnom baletu Petra Iljića Čajkovskog, na kojoj su bili izloženi brojni kostimi, skice, fotografije i scenografski kartoni praizvedbi Orašara prikupljenih iz prestižnih kulturnih ustanova. Izložbu posjetilo preko 30.000 posjetilaca, što je za Zagreb i Hrvatsku jedan vrlo dobar rezultat, ali isto tako smo i vrlo zadovoljni sa reakcijama publike, jer su vrlo pohvalne i kritike su vrlo pohvalne.
Tako da zaista možemo i čak je bilo i međunarodnih osveta na ovu izložbu upravo zbog toga jer se radi o jednom zapravo gotovo pionirskom projektu jer do sada se nije ni u svijetu radila izložba na temu nekog baleta, pogotovo ovako kompleksnog, da smo uspjeli dobiti kostime iz drugih zemalja. Muzeju za umjetnost i obrt značajna je i posudba kostima koju je muzej dobio iz zaklade Milanskog teatra La Scala. Uspjeli smo dobiti kostime Rudolfa Nureyeva iz Milanske skale, zaista unikatne, jedan je, jer interesantno je da on sve svoje kostime otkupljivao. Znači, tega nekoliko ih, ajmo reći, raspoloživo u javnim zbirkama. I za mene su kostimi iz Berlinske državne opere koje smo isto tako dobili. Onda je nešto vrlo interesantno, tu su kostimi naravno iz Hrvatskog narodnog kazališta, iz Zagrebačkog, iz Splitskog i Osječkog. U stalni postav u pripremi su i nove izložbe Muzeja za umjetnost i obrt. Tijeku je izložba Davida Bowie'a by Brian Rašić. Zatim je tu izložba Humanitarna poklon s razlogom. I što je sjajna, također izložba Blaženke Božice D. Matasić, Inverzija, koja je u stalnom postavu. Imaćemo zadovoljstvo vidjeti i najveći dio, najznačajniji dio opusa jednog hrvatskog slikara, Borisa Gujine, koji je dugo djeluje vani, tako da je manje bio prisutan zadnjih godina na našoj likovnoj sceni i zapravo mojamo na neki način povratnički. Imamo u ljeto, našu ključnu izložbu ove prvog dijela godine koja se zove Sjaj venecijanskog baroka u doba Gian Battista Tiepolo, najvećeg baroknog slikara Italije i Europe i svijeta, koju radimo zajedno sa Pinakotekom grada Vicence, koja će se planirano otvoriti 1.6. povodom dana Republike Italije. Nakon bajkovite izložbe Orašar, Muzej za umjetnost i obrt bit će bogatiji za nekoliko novih izložbi koje će zasigurno oduševiti sve posjetitelje. Putovanje je inspiracija za pisanje knjiga našeg današnjeg gosta. Do sada je napisao dvije knjige, ali i velik broj kratkih priča na svojem blogu. Prva knjiga je bila 1000 dana proljeća, a druga je 1000 dana ljeta. Zašto se upustio u pisanje prvo kratkih priča, a kasnije knjiga, te kako doživljava predavanja koja radi kao jedan način promocije svojeg rada? Odgovore na ta pitanja zna naš Nenad Kralj. Knjige nastaju na mnoge načine, možemo reći, neko ima tu moć pa se zamisli neku priču u glavi pa ju onda vrti jedno vrijeme i iziđe knjiga. Naš današnji sugovornik ima jednu drugačiju priču kako nastaju njegove knjige, priče, to su priče s putovanjem. Kako zapravo nastaje jedna putopisna knjiga? Nemam pojma, iskreno. pa jednostavno ono, prvi korak je bila ta neka potreba dijeliti te svoje priče sa svim ljudima koji su zainteresirani. Zato što uz današnju tehnologiju, naravno, imamo društvene mreže, imamo blogove, imamo internet. Kada sam vidio da su ljudi žedni tih mojih priča sa putovanja, odlučio sam ono, ne zadržati to samo sebično za sebe, nego podijeliti sa svima njima. Tako su nastale te prve priče, prve fotografije, prvi videi i onda kasnije se samo zapravo igra sa time. A što se više piše, naravno, više se ima iskustva, možda se neki svoj stil dobije samog pisanja. Tako da ono, kažem, ja uvijek ljudima govorim, ja sam bio prosječan đak, iz Hrvatske sam imao 3-4 zadešnica, nisam nikada bio najbolji u razredu što se toga tiče. Tako da ono, jednostavno iskreno prepričam one stvari što sam osjetio, one stvari što su mi se izdešavale
i vidjeti, eto, ljudi su počeli čitati, bili su zainteresirani i to me u isto vrijeme guralo dalje. Da je to bilo nešto samo što sam zadržavao za sebe, možda bih izgubio neku vrstu inspiracije. Ovako, kada su ljudi bili tu iza mene, koliko god sam sam bio na tim putovanjima, tjerali su me nekako naprijed. Tako da, evo, ne samo zbog mene, nego i zbog svih tih ljudi koji su pratili ta moja putovanja, knjige su nastale. Kad je nastala prva knjiga? Prva knjiga je nastala na kraju tog mog puta oko svijeta. Bio sam u Ekvadoru, volontirao 5 mjeseci i ono, krenuo pisati svoju priču. Nakon 5 godina što sam pisao po internetu i besplatno dijelio svoje priče, počelo je sa nekom dozom inspiracije koja je vrlo brzo otišla odakle je i došla, i sve je preostalo samo rad, rad, rad. Tako da, ta je nastala prva knjiga, 1000 dana proljeća, na kraju tog svog mog puta oko svijeta. I ta knjiga govori zapravo o toj nekoj transformaciji iz brokera u autostopera u putnika. Dok je druga knjiga, evo, nastala prije par mjeseci. Ona se zove 1000 dana ljeta i govori o tom mom putu oko svijeta. Svugdje gdje sam bio, što sam prošao. Možda nije to tipična knjiga da može poslužiti kao neka vrsta vodiča, da će ljudi puno saznati o nekim destinacijama gdje i sami žele ići, ali više neka knjiga u kojoj se obrađuju moja iskustva, moji doživljaji, ljude koje sam upoznao, njihove priče, pa i možda neka vrsta filozofije za bolji, lakši, uzbudljivi, pa nekad i teži život. Zanimljiva ova vaša rečenica zapravo, da ste krenuli kao broker, ste počeli raditi pa ste prešli u putnike. Kako je zapravo razlika, odnosno da li uopće ima razlika biti broker? Broker putuje svijetom, ali u mašti putuje brojkama i biti putnik svjetski. Pa da, u jednu ruku nema baš prevelike razlike. Ali bitna stvar u svemu tome je da čovjek radi ono što želi raditi. Meni je bilo zanimljivo biti broker, pogotovo kad je tržište išlo prema gore, kad su dionice i sve rasle. Ali ono, kad sam izgubio tu strast za tim poslom, kada su se ubacili neki negativni elementi, uvijek sam razmišljao, ok, šta je dalje, šta će mene usrećiti u sljedećem periodu mog života. I onda sam pronašao putovanja. Moja putovanja i moja priča nije toliko vezana za samo putovanje, koliko za taj neki pojam da i saznanje da se zbilja može napraviti ono što želite napraviti. Koliko god možda zvučilo kao neka vrsta klišeja, ali eto, da, dobro ste postavili to pitanje. Ne znam baš je li neka ogromna razlika, ali samo je bitno to da se ono radi sa srcem i radi ono što želite raditi. Bilo to biti broker ili biti autostoper. U intervjuu tjedna razgovarali smo s Mani Gotovac, hrvatskom kritičarkom, teatrologinjom i spisateljicom. O svim njezinim planovima i stanju u hrvatskom kazalištu donosimo vam detalje u sljedećim minutama. Zamolila sam poznatu spisateljicu, teatrologinju, koja već godinama prati hrvatsko glumište i sa puno svojih funkcija, od intendantice, ravnateljice. I ono, bit će slobodno pa ću reći, vi ste jedna zaljubljenica u kazalištu. Pa na koncu vi, vaša majka Danira je bila velika hrvatska glumica. Znači, vi ste, ako se za nekoga može reći da ste rasli i odrasli u kazalištu, to ste vi. Evo, zašto mi je ovaj razgovor važan? Jer kako gledate sve predstave u Zagrebu i izvan Zagreba, prema tome možete najtočnije reći što se događa u hrvatskim kazalištima, kako, da li smo usvojili ovaj europski svjetski trend u kazalištima. Evo, izvolite. Moram vam reći da sigurno neću moći reći točno. Moći ću reći samo svoje mišljenje. U kazalištu osobito mnogi imaju pravo na različita mišljenja i ta mišljenja valja uvažavati. Ja ću govoriti
ja ću reći i o različitostima u našim kazalištima. Ajde da krenemo od pozitivnog, od onog što mislim da je dobro trenutno u hrvatskom kazalištu, pa ćemo onda doći na, i na kritičke tonove, jer kazalište je eo ipso i kritika društva u kojem nastaje i živi. Kazalište je eo ipso dijalog različitih mišljenja, pa u tom smislu je i pozvano da na neki način provocira, izaziva, stvara pitanja, diskusije i tako dalje. Evo, dakle, mislim da je u posljednje dvije godine, i to je preciznije posljednju godinu, i to je, to je začudno, to je nešto začudno što se dogodilo. Taj istraživački duh koje po mom mišljenju kazalište mora imati, to ulaženje u rizik, jer bez rizika nema ništa, tu hrabrost da se uđe u rizik. Ja kad govorim o hrabrosti u kazalištu, ja ne govorim o političkoj hrabrosti. Sad, svi samo do 4 sata mislimo je li politički hrabro ili ne. Ne, u kazalištu je bitno biti hrabar čovjek prema brojnim temama. Politika je samo jedna u nizu. A kazalište se bavi prije svega odnosima između životom, pa da, najrazličitijim temama, odnosima među ljudima, i među ljubavnicima, među u obitelji, sinu, ženi, djeci itd. I na taj način, na neki način ide pod kožu, kad je to dobro, je li, onda ide pod kožu gledatelja i na neki način ga oslobađa njegovih dnevnih muka, daje mu možda neke odgovore, ali tamo dok je osoba u kazalištu, otkriva nešto u sebi što čega i sam nije bio svjestan, a što će mu možda na neki način pomoći. E, vidite, mi ne očekujemo neku inovaciju. Očekujemo svugdje inovacije, bez inovacija nema ništa. Ali je najmanje očekujemo u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, koji je čvrsta institucija gdje se misli da se može sve ponavljati, da se ništa ne treba mijenjati i da se može sve ponavljati. Sada su nova intendantica Dubravka Vrgoč je pokazala da to nije tako. Moram skromno reći da sam to i ja pokušavala kao intendantica u Splitu i u Rijeci i u tome uspjevala u odnosu na gledalište. E, čega se dosjetila Dubravka Vrgoče? To je jedna vrlo zanimljiva pojava. Ona je jednim neteatarskim putem, a to je filozofski teatar. Po mom mišljenju i nema teatra, kao što znate, Gavela je bio filozof. Nema teatra, a da nešto o filozofiji ne znate. Ona je dovela taj filozofski teatar na koji su prionuli, to na svaki taj susret, vi možete vidjeti mlade ljude kako ispadaju iz loža. Toliko je to sve puno puncato. U tom HNK-u baroknom, odjednom je nekakav razgovor o našem životu na jednoj višoj razini koju prihvaćaju ti mladi ljudi, koji žele čuti. E sada, oni ne samo da dolaze na te razgovore, nego dolaze gledati i predstave. I na taj način se na neki način upliču, ulaze mladi ljudi u kazalište. Za mene je to bitno pitanje. Oni na akademiji, recimo, misle da je bitno pitanje da ulaze mladi da ulaze njihovi studenti u kazalište. A ja mislim da je bitno pitanje i da među publiku krenu mladi ljudi, jer inače ćemo izgubiti kazalište.
E, ona je, dakle, oni su svi zajedno, cijela ta direkcija kazališta je kolektivna umjetnost i nikad o njoj ne odlučuje jedna osoba. Kazalište ne podnosi monopol, nego samo dijalog. Nema monopola, nema ja sam pa hoću tako i tako. Ne, nego je to dijalog. Ona je u dijalogu, dakle, sa svojim ansamblom i svojim suradnicima uspjela postići tu promjenu publike. I sad se kao točka na i, imali smo i odličnih predstava i ranije, kao što je bila, ne znam, Mađelijeva žena prema Kosoru, pa Tri zime. Pazite, sve suvremene, Kosor nije suvremen, da. Ali Tri zime, ali je suvremeno napravljen. Pa Tri zime ove naše Tene Štivičić i na kraju Ljudi od voska Mate Matišića. Što se događa tamo kada ulaznice uđu u prodaju, u 10 minuta je sve rasprodano. To, bila sam, došla sam tamo, htjela sam da moju unuku odvedem na predstavu ponovno. Međutim, nije bilo, nema ulaznice, sve je rasprodano. Koja je publika tamo, išla sam to naravno sama i vidjeti, to su mladi ljudi. Prema tome, taj preokret prema mladima, i ako hoćete jedno, ne znam da li znate, ali bili su psiholozi, psihijatri na zadnju predstavu, nakon toga je nastala vrlo živa diskusija između onih koji igraju i onih koji gledaju. E, ta živa diskusija, to je nešto vrlo potrebito svima nama. To je teatr. To je bilo i u Šekspirovo doba. Od kad je svijeta i vijeka, kad nešto zaista bude teatar, dogode se te priče. Dakle, ja sam presretna da je iz jednog mjesta krenulo nešto što je istodobno, i sad upotrebimo tu riječ koja je vrlo važna, kazališna umjetnost, i nešto što se kao umjetnost privlači publiku. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Tura kulture. I sljedeći tjedan donosimo vam najaktualnije informativne, ali i zabavne vijesti. A do tada ostanite uz program Mreže TV. Lijepima pozdrav, doviđenja. Thank you.